Žetveni pun mjesec, upiranje plodova, 21. septembar u 2 sata. Astrolog Irena Dumančić-Baranja. Žetveni pun mjesec je jedan od najjačih punih mjeseci u cijeloj godini, a svakako je najveći i najsjajniji. To je puni mjesec koji je najbliži jesenjoj ravnodnevnici i tada izlazi oko pola sata ranije nego što bi inače izašao, te je najbliže zemljinom horizontu. Radi blizine horizontu čini se ogromnim, blistavim ili veličanstvenim, a ima i specifičnu naranđasto sjajnu boju. Žetveni mjesec pada uvijek ili u znaku riba ili u znaku ovna. Zbog svog velikog sjaja, zračenje i blizine Zemlje ima ogromnu jačinu, utice i astrološki značaj. Kao što mu i samo ime kaže žetveni, on daje plodove našeg rada i truda. Ono što smo zasijali i zamislili, sada je vrijeme da se ostvari. Razmislimo šta smo najviše željeli proteklih mjeseci i u šta smo uložili trud, te na dan punog mjeseca još jednom ponovimo želje i pošaljimo ih univerzumu na ostvarenje. Ove godine žetveni mjesec pada u znak riba, a s obzirom na jačinu ovog mjeseca, naše psihičko i spiritualno tijelo kojim vladaju ribe je pojačano do maksimuma. Snovi su živi, lucidni i proročki. Emocije jake, svijest transcendentalna. Žetveni mjesec počinje djelovati nekoliko dana prije i poslije 21. septembra, pa bi noći koje slijede trebalo iskoristiti za meditaciju, mistiku i magiju. Ribe su znak koji vladaju stopalima, ali i vrhovima glave, gdje se nalazi naša krunska čakra i žlijezda hipofiza. Pa je ovaj dio našeg tijela izuzetno probuđen i nadražen. Intuicija je jaka, a pošto ribe vladaju univerzalnom ljubavi, može doći do stanja blaženstva. Ribe su znak ideala i romantičnog gledanja na stvari, ali i razočarenja kada padnu ružičaste naočale. Stoga, ovih dana možemo vidjeti da neke stvari nisu onakve kakve su se činile, te doživjeti razočarenje, ali također možemo biti i zaneseni, zaljubljeni i romantično raspoloženi. Ribe su i znak konfuzije, pa pošto su Venera i Mars u ovom periodu zamijenili uloge i oboje su u znakovima svog izgona, može doći do poremećaja u međuljudskim odnosima, krivog postavljanja stvari i nesporazuma. Na materijalnom nivou razdoblje je djevice koja vlada našim zdravljem, naročito želucem i crijevima. Dakle, možemo raditi na poboljšanju zdravlja, a posebno probavnog sistema, želuca i crijeva. Ako bude radi vremenskih prilika mjesec vidljiv, okupajmo se u njegovoj svjetlosti i sjaju i time napunimo svoje energetske centre i moći. Punimo energetske centre tako da vizualizujemo mjesečinu kako ulazi kroz čelo u naše treće oko. Ženama također ulazi srebrena svjetlost kroz bradavice, a muškarcima kroz centar u trbuhu, takozvana hara, 2-3 cm ispod pupka. Možemo stati na prozor i ako vidimo mjesec razgoliti se i puniti, ili naprosto samo vizualizirati. Najviše će utjecaj ovog punog mjeseca osjetiti djevice i ribe. Pozitivno će utjecati na škorpije i rakove, te bikove i jarčeve, a najviše poteškoća donijet će blizancima i strijelčevima, kao i onima koji imaju naglašene neke od tih znakova. Astrolog Irena Dumančić-Baranja, treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.